Prošlosedmična odluka tužilaštva Bosne i Hercegovine o obustavi istrage u slučaju Dobrovoljačka potpuno je opravdana, iako je struje iz Republike Srpske ne žele predstaviti kao takvu. Došli smo u posjed presretnutih razgovora između generala Nedjeljka Boškovića i Branka Kostića, koji nesumnjivo idu u prilog ovakvoj odluci državnog tužilaštva. Ovi razgovori kapitalni su dokaz tadašnjeg rukovodstva RS-a na čelu sa Karadžićem i Mladićem da na svaki način osiguraju vojnu premoć kako bi što lakše mogli vršiti masovna ubijanja i protjerivanja građana Sarajeva. Iako je postojao čvrst dogovor između generala Nedjeljka Boškovića, tadašnjeg načelnika KOS-a i tadašnjeg državnog vrha na čelu sa Alijom Izetbegovićem o mirnoj raspodjeli oružja pitomaca i vojnika iz tri sarajevske kasarne, na sceni su i dalje postojale struje koje su nastojale minirati svaki dogovor, a sve s ciljem eskalacije nereda u Sarajevu. Presretnuti razgovor između Nedjeljka Boškovića i Branka Kostića nesumnjivo govori da je tadašnje rukovodstvo sa Pala na čelu sa Radovanom Karadžićem pravilo svakojake opstrukcije. Kao Đuro? Gdje ti si? Što nije što već? Ele, pitaj. Loša situacija. Nije valjda. Pa je su srpska vlada pravi obstrukcije. Neće, nisu prihvatili, ja sam sinoć potpisao ugovor i to na naše zadovoljstvo, kako sam ja nametnuo, uslove tako ove vlade Bosne i Hercegovine i parlament potpisao. I ja tamo išao, predsjednik sinoć bio tu krajišnik i ova njegova armada i oni neće tako, oni neće da daju oružje da se da za pitomce, a oružje to što je uzeto, ono oteo što su uzeli, oni tamo odnili i tako. Jako se ja obezvijedu da jedna trećina ostaje Srbima, a dvije trećine vrate muslimani i Hrvatima. I pored toga neće. Trebali su jutro do 8 sat dočere to oružje, jutro se ja treba počne sa razmjenom pitomaca i vojnika, mislim nema oružja, razmjena stoji i sad počne se puca ponovo. Mene sprema juče da uhapse a srpska vlada i ovi ovdje dadovi, ovi dadovi Mladićevi jeste pripravljeni hapšenje. Zbog toga sam potpisao ugovor za oslobađenje pitomaca na taj način, tako, i vojnika. Evo, komandant, bih htio što da se čuje. Tako, slušaj, aha, tu je. Tu je, ovo nije zaštićeno. Pa znam, znam. Pa zato, govorim. U nastavku razgovora Bošković pobliže objašnjava kakve su sve opstrukcije bile po srijedi. Iz ovog razgovora nedvojbeno se vidi ko je sve vrijeme zatezao i onako lošu situaciju u Sarajevu. Ono što je također neupitno jeste da je i tužilaštvo Srbije sve vrijeme posjedovalo ove i mnoge druge jače dokaze koji bi davno krivicu skinuli sa leđa Divjaka, Ganića i drugih, a koje pod izgovorom nepostojanja sporazuma o razmjeni dokaza nikada nisu željeli otkriti. Da se predsjednik dovede u predsjedništvo, a da se kolona pusti.